Već sam govorio o tome da onaj koga Bog blagoslovi, taj ostaje blagoslovljen zauvijek. A naveo sam već odjeljke pisma u kojima piše da su oni koji su povjerovali evanđelje blagoslovljeni. Rimljanima 4 stihovi 5/8, Efescima 1/3 i tako dalje. Pogledajte taj video. A sada ću da navedem još jedan primjer iz Starog Zavjeta što može da nam posluži kao odlična duhovna poruka da bude na ohrabrenje i potvrdi učenje o vječnoj sigurnosti, to jest da smo mi koji smo povjerovali pravo evanđelje zauvijek blagoslovljeni. 1. Mojsijeva 27 stih 33. Isak se silno potrese i reče: Ko? Gdje je onaj koji je ulovio divljač i donio mi je? Jeo sam od svega prije nego li si ti došao i blagoslovio sam ga. Jest, i on će blagosloven ostati. U ovom stihu se radi o događaju gdje je Isak već blagoslovio Jakova misleći da je to Isav. A znamo da je Isak slika Gospoda Isusa Hrista, a Gospod je taj koji nas je blagoslovio, a njegov blagoslov ostaje zauvijek. A pazite šta kaže Isak koji je slika Gospoda. Blagoslovio sam ga, jest, i on će blagoslovljen ostati. I sjetimo se onog stiha koji sam pomenuo u prethodnom videu gdje sam govorio o blagoslovu koji traje zauvijek. 1. Dnevnika 17:27. Jer kada ti blagosloviš Gospode, bit će blagoslovljen zauvijek. Dakle, ko opravdan, to jest blagoslovljen postane, blagosloven će i da ostane. Naravno, stihovi koje sam citirao iz 1. Mojsijeve 27 i iz 1. Dnevnika 17:27 imaju svoj kontekst, međutim, kao što su apostoli navodili primjere i poentirali na ovakav način, tu nam je ostavljena poruka da to možemo da činimo i mi, što sam ja sada i učinio.